Haleluja, dragi moji slušatelji, htjela bi sa vama podijeliti nešto što je u stvari promijenilo moj život i moje poglede na život. Taj događaj desio se prije negdje 10 godina, kada sam ja u stvari išla još na fakultet i kada je moja draga kolegica meni počela u stvari govoriti o Bogu, o Isusu Kristu. I jednostavno to je bilo jako zanimljivo za mene, svjedočanstvo, odnosno doživljaj. Ja prije nisam poznavala Boga. Ja u stvari nikada do tih dana na fakultetu nisam razmišljala o Bogu. Nisam razmišljala o njemu kao nekome koji mi može pomoći, koji me može voditi kroz život, koji mi može pomagati. I jednostavno ti neki razgovori koje sam vodila sa mojom prijateljicom su promijenili moj način razmišljanja. Moja kolegica mi je znala pričati o Bogu na način da je govorila o Isusu Kristu, o tome što je On učinio u njezinom životu, kako je On ušao u njezin život, kako je On u stvari joj oprostio, kako je ona u stvari doživljavala neke te stvari sa njim koje su bile jako stvarne za nju. I to je meni užasno bilo zanimljivo, odnosno jako zanimljivo, jer ja do onda nisam u biti razmišljala na taj način da Isus može nekome pomoći. I ona je meni znala govoriti, pa i ti se trebaš pokajati, ti trebaš primiti vječni život, Bog želi da si sa njim, Isus Kriste želi voditi. I ja sam se po prvi puta u životu pitala, pa zar je to moguće? Zar Bog zbilja meni želi pomagati, voditi me? Zar je Bog zbilja ljubav? I onda sam ja po prvi puta počela razmišljati, pa dobro, mogla bih ja uzeti Novi Zavjet i početi čitati i upoznati Krista osobno. I tako sam ja počela čitati Novi Zavjet i to je bilo vrlo zanimljivo iskustvo za mene, jer čitajući Novi Zavjet, u stvari ja ga nisam čitala kao neki roman, nego sam ga čitala na način da je on u stvari doticao mene osobno. Znači to sve što sam ja čitala, ta poglavlja, evanđelja, te riječi, znači koje je Isus govorio, su osobno doticale moj život. Što znači da sam ja jednostavno sam bila ispunjena tim riječima i ja sam znala da je Bog u stvari stvaran. Bog mi je na jedan osobit i specifičan način govorio kroz to Sveto pismo. I to je bio prekrasan doživljaj za mene, jer sam otkrivala stvari koje prije nisam znala o Isusu. Znači da je On dobar, da je On milostiv, da je On pravedan, da On želi pomagati drugima, da On želi druge ozdravljati, da On želi slobodu za svakoga. I otkrivajući u biti Isusa Krista, ja sam otkrivala u stvari da je On stvaran i da je On jednostavno poput Boga. I po prvi puta ja sam počela istinski vjerovati u Isusa Krista, jer prije ja nisam mogla vjerovati u njega jer ga nisam poznavala. Ali otkrivajući ga u stvari u Svetome pismu, ja sam znala u stvari tko je On. I to mi je uistinu pomoglo da vjerujem u njega. I tako, čitajući taj Novi Zavjet, ja sam bila dotaknuta od Boga i mogu vam reći da je to prekrasno. Prekrasno je kad čovjek može upoznati Boga. To je prekrasna stvar. I tako, evo, to se desilo znači prije 10 godina i od onda ja mogu reći da je moj život krenuo je, kako da kažem, usponom, odnosno nekako doživljavam život vrlo optimistično i pozitivno zato što vjerujem da je Bog sa mnom. Tako da, dragi slušatelji, gledatelji, bilo bi lijepo kada bi vi uzeli Novi Zavjet i počeli čitati Božju riječ, jer vjerujem da Božja riječ može promijeniti svaki ljudski život. Stoga budite blagoslovljeni i vidimo se uskoro opet.